Poštovani predsjedniče Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudiću, u ime predsjednika Svjetskog bošnjačkog kongresa, emeritus Rejsul Uleme dr. Mustafe Cerića, u svoje ime i u ime ostalih članova predsjedništva Izvršnog vijeća Svjetskog bošnjačkog kongresa, želim da vam uputim iskrene čestitke na izboru. Jasno je da je pozicija predsjednika Mešihata Islamske zajednice časna i odgovorna pozicija, no međutim ta pozicija je kroz djelovanje muftije sandžačkog Muamera Efendije Zukorlića postala simbolom borbe za prava Bošnjaka kako u Sandžaku, tako i šire, dalje izvorom inspiracije za sve Bošnjake da stanu jedinstveni u odbrani svoje vjere, jezika i nacije spram onih koji su željeli da šutnja i trpnja postane naša odrednica. Upravo iz ovih razloga u nekoliko posljednjih godina pozicija koju ste preuzeli bila je predmetom svih napada gotovo planetarnih razmjera da se taj glas ušutka. Zlonamjerni su htjeli ukazati da Bošnjaci nisu narod koji ima kontinuitet nego da je to djelo jednog čovjeka. Mi u Svjetskom bošnjačkom kongresu smo pomno pratili dešavanje u Sandžaku, uvijek vjerujući da će ponosni Bošnjaci Sandžaka izaći u svemu ovom kao pobjednici. Danas, vašim izborom na poziciju predsjednika Mešihata smo sretni da su se naša uvjerenja ostvarila te da će se vašim dolaskom ostvariti dva glavna cilja. Prvi, da Bošnjaci imaju na čelu Mešihata čovjeka čije djelovanje će ih uvijek činiti ponosnima na ono što jesu, a drugi, još bitniji je poslana poruka da Sandžak i Bošnjaci iz Sandžaka nastavljaju putem sve bošnjačkog jedinstva kao i borbe za jedinstvenu islamsku zajednicu sa sjedištem u Sarajevu. Na ovom putu vam dajemo našu punu podršku i molimo Svevišnjeg da vam podari snage, mudrosti i sabura u borbi za izazovima koji vas očekuju u budućnosti. Dr. Tarik Kurbegović, generalni sekretar Svjetskog bošnjačkog kongresa.